Pa moguće da imaju municije neke čim. Municija, ljudi, viš kako to roka. Nećeš ugasiti s tim jednim. Budala. Šta ću raditi? Gdje taj, gdje ti? Još ne radi ovaj fora. Ne, vidim ovdje gdje je kamera, brate, pomozi. Možete se, što to vidim, što je slikanje. Ne znam. Čime pucalo, vjerojatno ima utoka neka, nešto je gruvalo. Bar komada, ja koliko sam vidio nije. Pa da, bro. Municija, vidi. To neko izgleda podmetno neko. Viš da piš kako puca unutra, vjerojatno. Ste vidio koji to je eksplozija bila? Šofer Šajna, ja sam bio preko. Je bila gori ista, ovaj, zgrada. Ajde, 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 ajde.